Poštovani Marine, hvala vam na vašem pitanju. Vaše pitanje odražava ono za što i mi vjerujemo da muči hrvatske poduzetnike. Najbolji odgovor koji vam mogu dati je to da u našem programu postoje mjere koje se tiču olakšavanja, a ne otežavanja rada preko paušalnih obrta i dodatnih poticaja za ulaganje u inovacije, obrazovanje, istraživanje i razvoj, što je svakako vezano uz IT industriju. Primjenom naših mjera napravili bi takve učinke koji bi omogućili ne samo ostanak mladih u Hrvatskoj, nego se nadamo da bi time privukli i inozemne stručnjake u Hrvatsku i otvorili nova radna mjesta u industrijama koji donose veću dodanu vrijednost. Hvala.